Asta i sa radovima na Lambatskoj obali, dakle svjedoci smo da je započelo pobijanje pilota, jedan težak i zahtjevan proces koji će uzeti prilično vremena, znači samo pobijanje pilota i izgradnja obalnog zida su zapravo najveći radovi i najkompliciraniji radovi koji će se izvoditi na ovom projektu. Uvjeren sam naravno da će ići sve onim tempom kako je to i zacrtano i kako će Lapetska obala u konačnici biti izgrađena i završena na zadovoljstvo svih naših sugrađana u predviđenim vremenskim terminima. Još jednom bih želio istaknuti činjenicu kako je projekt Lapetske obale financiran europskim i nacionalnim sredstvima, dakle 100% financirana izgradnja od strane europskih fondova i nacionalnih sredstava, zahvaljujući zaključku Vlade Republike Hrvatske, koji je Vlada usvojila i donijela u gradu Dubrovniku za vrijeme održavanja sjednice Vlade i u konačnici provela u terminima u kojima smo mi dobili sve potrebne dokumente za početak ovih radova. Uvjeren sam kako će i nakon što ovi radovi dođu do treće i četvrte faze, u tom trenutku se steći svi potrebni uvjeti da se normalno nastavi izvođenje pobijanja pilota i na trećoj i četvrtoj fazi i samim time da ne dođe do nikakvog zastoja rada. Evo, do sad su bile nekakve određene korekcije, možda vam malo reći o tome i mislite li da će i biti u buduće s obzirom na poskupljenja u građevinskom sektoru? Dakle, poskupljenje u građevinskom sektoru je nešto što zasigurno opterećuje sve one koji su govorili europska sredstva i samim time svi ovi radovi koji sada se izvode dolaze u situaciju eventualnih korekcija cijena. Naime, sve vezano za navedeno u suradnji sa Hrvatskom gospodarskom komorom, sekcijom vezano za građevinarstvo i sa resornim ministarstvom regionalnog razvoja europskog fondova razgovaramo. Mi još ovdje nismo došli u situaciju da ćemo imati određenih problema. Naime, radili smo na izmjeni materijala i samim time smo čelika koji je uistinu značajno. Međutim, ulazimo u fazu projekta aglomeracije, dakle očekujemo prve ponude da će biti otvorene u idućih nekih 15 do 20 dana i u samom tom natječaju ćemo vidjeti zapravo do kolike korekcije cijena je došlo i kako i na koji način ćemo se ponašati u budućnosti vezano za navedeno. Dakle, tržište je uistinu građevine u ovim trenucima eksplodiralo što se tiče i ponude, ali i same potražnje i samim time efekt poskupljenja građevinskih radova je bio nužan. S obzirom na cijelu prvu bitku sa Marinom Krapa i gospodinom Pašalićem, ukoliko se tu sve odluči, ima li grad nekakav plan, hoće li uopće grad razmatrati da sjedne s gospodinom Pašalićem i da se dogovore ukoliko to ne bude pravno riješeno? Dakle, grad Dubrovnik vodi aktualne razgovore sa ministarstvom moj, dakle oni su nama stranka koja nam daje za pravo ili ne daje za pravo. Gospodin Pašalić je samo jedan od navedenih sastanaka i sigurno je da grad Dubrovnik